Evo večeras krećemo sa novom temom. Tema će biti vjera idućih nekoliko susreta, pa evo prvi dio će biti u stvari jedan uvod u temu. Evo izvor koji sam koristio pri pripremanju teme. Što se tiče teologije, odnosno nauka, katekizam Katoličke crkve, jedan spis doktora fra Ivana Karlića. Te sveto pismo, Ivan 17. glava, Baruh i postanak. Evo što više tih tema pripremam, to više koristim katekizam i više koristim taj nauk Katoličke crkve. To mi je što ga više koristim, to osjećam veću pripadnost Katoličkoj crkvi. Tako da evo mislim da čovjek što bliže ide Bogu, mi katolici bi trebali osjećati veću povezanost i veću ljubav prema katoličkoj crkvi. Pa evo, zato bi na početku ove teme, evo, ima jedan poticaj da u jedan znak zahvalnosti na našim svećenicima, evo da se svi zajedno pomolimo jedan Oče naš, zdravo Mario i slava Ocu, za našeg Don Stjepana i za našeg Fradarija koji su večeras ovdje sa nama. Pa evo, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. I otpusti nam duge naše, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoj. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Evo sad možemo krenuti dalje. Evo prvi dio će biti malo teologija. Pa evo, katekizam Katoličke crkve kaže da je vjera bogoslovna krepost po kojoj vjerujemo u Boga, u sve što je On rekao, u sve što je On rekao i objavio i što nam sve crkva predlaže vjerovati. Vjera nas potiče da živimo ono što vjerujemo. To je taj praktični dio koji je puno teži. Potiče nas da budemo pravi kršćani. Vjerom rastemo u upoznavanju Boga, pouzdajući se u njegov plan koji ima sa svakim od nas, s našom obitelji. Znači, Bog ima plan za svakog od nas. Piše svakog, je li? Znači, da, svi mi. I u biti, jedan rezime bi bio da je vjera jednostavno čovjekov odgovor Bogu. Šta znači riječ vjera, odnosno vjerovati? Od latinskog credere proizlazi od cordare, cordare, odnosno dati srce nekom. Ili smatrati istinitim, ili smatrati mogućim. Ovo bi trebao biti sastavni dio onoga što mi kažemo kad kažemo da smo mi vjernici, da vjerujemo. Pa evo možemo se preispitati, da li smo mi dali srce svoje Bogu? Smatramo li istinitim sve što od Boga dolazi? I treća stvar, smatramo li mogućim? Tri pitanja koja bi trebali koristiti da se preispitamo i da vidimo koja je to razina naše vjere. Doktor Fra Ivan Karlić je stupnjevao vjeru, napravio je tri stupnja i kaže da je prvi stupanj vjerovati da Bog postoji. Ja bih rekao da je to velika većina katolika danas. Oni kažu mi vjerujemo, ali oni to što oni smatraju pod ja vjerujem, on vjeruje da Bog postoji i smatra da je to vjera. On je vjernik.
Međutim, to je tek prvi stupanj i kad to dođemo do tog stupnja, onda treba preći na drugi stupanj, ne ostati na tom prvom. Jer Isus kaže, znaju i đavli da Bog postoji, pa im to ne koristi. Dalje imamo drugi stupanj, a to je vjerovati Bogu u smislu slušanja i prihvaćanja objave. U ovom stupnju ovaj smisao slušanja može biti malo i straha, da nas Bog ne kazni. Može biti dosta krivih motiva, ali dobro, to je taj drugi stupanj. Pa je potrebno da se sa drugog stupnja popnemo na taj treći. A treći stupanj je vjerovati u Boga u smislu potpunog pouzdavanja u njega. To je kad se više ne pouzdavamo u sebe, ne pouzdavamo se u novac, u prijatelje, u okolnosti, u... Znači, pouzdavamo se isključivo i jedino u Boga. I prema trećem stupnju mi idemo. I još jedna jako bitna stvar, kad pričamo o vjeri, treba reći da se vjera ne temelji na osjećajima. To je dobro kad se osjetite, kad vam je lijepo, što je rekao Goran, naježili smo se i to je vjera. Nije baš to samo vjera. Ona je rezultat intelektualne, broj jedan, spoznaje i onda voljnog čina podložnosti Bogu. To je prakticiranje vjere. Pošto smo evo zadnjih 4-5 susreta govorili o riječi Božjoj, kako treba čitati riječ Božju, čitanje riječi Božje raste vjera. Pa evo, vjera, kad smo pročitali tu riječ Božju i kad smo dobili spoznanje, onda je potreban voljni čin. Da se podložimo, da prihvatimo to i da djelujemo u skladu sa tim što smo spoznali. Ili još jedna teorija, potrebno dvoje kako bi čovjek uzvjerovao, intelektualna spoznaja vjere, istine, a zatim pristanak srca. Znači, opet isto. I sad, ovo je sve bila teologija, malo je teško pratiti, ipak crkveni oci to naučavaju već tisućama godina i sad teško je nama pohvata sve, ali evo, sad ćemo mi preći na taj praktični dio. Evo, pokušavao sam doći do načina kako sad to prispodobiti. Znači, prva stvar, vjera kao znanje. Recimo, idemo kupiti jaja u dućan. I sad dođeš tamo i vidiš na polici i ti neka vjeruješ da su ona ispravna. Znamo da nije baš dobro pokvarena jaja kupiti i konzumirati. I ti sad kupiš jaja i vjeruješ da su ona ispravna. I to je taj prvi stupanj, to je to znanje, ali opet nisi siguran. Opet nisi siguran. Da bi bio siguran, potrebno je napraviti još jedan korak, a drugi korak je šta? Pogledat rok. E sad, znači tu su, vjerovatno su ispravna, ali još ću pogledat rok i onda imam sigurnost te vjere. I onda dođeš doma, vidio si rok, nema šta. Jedeš više, te nije straj. Tako da evo, drugim riječima, znači to čitanje Božje riječi o kojoj smo pričali zadnjih susreta, je u biti dio gdje mi primamo znanje i po Božjoj milosti spoznanje te riječi koju smo pročitali. A recimo, drugi dio bi bilo to iskustvo. Znači to smo primili i sad je potrebno to provesti u djelo. I sad ima ona famozna vjera dolazi slušanjem Božje riječi. Znači, slušaš i dođe vjera i to je to. Nije to to. Kako? Evo, jedno čitanje, Ivan 17.7. Kaže ovako. Ovo je Isusova svećenička molitva. Kad on moli Boga Oca za učenike. I kaže, sada upoznaše da je od tebe sve što si mi dao, jer riječi koje si mi dao, njima predadoh i oni ih primiše i uistinu spoznaše da sam od tebe izašao, te povjerovaše da si me ti poslao.
Gledajte sada, vjera se spominje tek na kraju citata. Znači ovdje je objašnjen put kako doći do vjere. Evo ga. Imate, znači, pogledajte šta on kaže sa Božjom, ovo Isus govori o riječi, znači o Božjoj riječi. Znači, koju predadoh. Znači, riječ, on je predao riječ. Predao je riječ. Znači, nije to nekakva riječ, to pročitaš pa eto. Predao je riječ. To je nešto dragocjeno, to je nešto... I oni ih primiše. Oni ih primiše. I onda dolazi, uistinu spoznaše. I onda Bog daje milost. Kad ti primiš tu riječ kao nešto dragocjeno, kad uzmeš Sveto pismo i onda čitaš, pomoliš se, zamoliš Boga i onda ti On po svojoj milosti da spoznanje. I tek nakon toga, kad oni to spoznaše, oni povjerovaše. Znači, potrebno je jedan put da bi došli do vjere. Sad, recimo u praksi, kako bi to još mogli pojasniti. Evo, netko, bilo je super ovo svjedočanstvo večeras. Znači, evo, svi smo mi imali djetinjstvo kako smo imali. Svi mi imamo rana iz djetinjstva, neko više, neko manje. Uglavnom, neko ima tešku prošlost. I sada možda ga se izrugivalo, možda mu je nešto... neko vršio nasilje nad njim ili nešto slično, i šta je? Ta osoba može lako prihvatiti te laži koje su izrečene u njihove živote. Da ti neko kaže ti si budala, ti si ovo, ti nesposoban. Sad zamislite, ne znam, dogodi vam se ono, nešto vam ispadne, društvo vidi, ja vidi ga smo tanko, ispadne ti opet, a gotovo je. I šta se događa? Mi se ne znamo nositi sa tim. I onda... Tako, ako se okome na tebe, ti povjeruješ u laž. Laž koja te napada. Lako je povjerovat. I onda osjećaš nesigurnost, dobiješ osjećaj manje vrijednosti i to se tijekom života kupi, a đava samo vreba priliku. I mi to prihvatimo. Prihvatiš laž da ti nisi jednak drugom. To je problem. I onda dolazimo do rješenja. Odlučiš potražiti pomoć kod Boga. Upoznaješ Boga kroz njegovu riječ. A njegova riječ kaže da je, da te On planira unaprijed, da te On stvorija na svoju sliku, da ima plan za tvoj život, da je prolija krv za tebe, da je dao život za tebe i opet bi. Za svakog od nas pojedinačno. I sad to u početku. Znači, imate tu laž koja kontrolira vaš život, vašu emociju, vaš stav i konačno vašu volju. I sad dođete i ta riječ napada tu laž. Ruši tu laž. I onda kreće ta borba u stvari. Kreće borba kad Božja riječ, Božja istina udara po laži. Ali to je borba, to nije sad jedan put i evo ga sve riješeno. Pročita sam i to je to. Nego s vremenom, ti sve više i više prihvaćaš tu istinu. Nije istina i onda si sposoban da se obraniš. Odnosno, spoznaš istinu. Laž se sruši i na mjesto laži dolazi ta istina. To je jedan od, reka bi, nama lakših načina za doći do Boga. Kad nam baš ne ide. Malo je nezgodnije kad nam dobro ide da dođemo do Boga. I recimo, to je ono, ovaj dio se uglavnom događa u početku vjere. Kako smo mi više u vjeri, više znamo. Kako više znamo, lako je moguće da uzletimo. A kad uzletimo, onda teško čujemo, recimo 5 godina si u vjeri, seminara si prošao puno, znaš puno, imaš puno svjedočanstava, puno iskustva, puno svega.
I onda se nama, mi nekako na jedan način možemo se uzoholiti i onda je nama potrebna ta riječ da sruši to krivo što raste u nama. Znači, to je sad ova druga krajnost. I tu je potrebna veća vjera. Veća je vjera potrebna da ja, ne znam, evo, radi nešto krivo, imam krivo odnos prema ženi. I sad, nakon 5 godina, 5 godina sam u zajednici, molim, sve ide na misu, i sad počnete provocirati Božja riječ, ljudi, da to nešto tu nije ispravno. Puno je teže onda imati vjere da to promijenimo. Recimo, izraelski narod je meni posebno drag. Tako da, evo, uzao sam čitanja prorok Baruh. Znači, situacija je, izraelski narod je odveden u sužanjstvo. Jeruzalem je srušen. I znači, izraelski narod su biti robovi u Babilonskom kraljevstvu. Početak knjige Baruhove kreće ovako. Ovo su riječi knjige koju u Babilonu napisa Baruh, sin Nerije, sin Maseje, sin Sidkije, sina Hasadije, sina Hilkije. 5. godine, 7. dana u mjesecu, u vrijeme kada su Kaldejci osvojili Jeruzalem i spalili ga. Znači, situacija je da je Jeruzalem spaljen i opljačkan. Nakon toga imamo ovaj drugi dio, kada, znači, u sužanjstvu u Babilonu sakupija se taj ostatak izraelskog naroda i evo vidite šta su napravili. Sakupili su novac i kažu, pišu sad pismo i šalju tom ostatku izraelskog naroda u razorenom Jeruzalemu. I kažu, evo šaljemo vam novac, za njime kupite žrtve paljenice i tamjan, pripravite žrtve i prinesite ih za grijehe na žrtveniku Gospoda Boga našega. Evo, ovo je baš čin vjere. Sad zamislite, srušen grad, pokoreno sve, njih je odvelo u robstvo, u sužanstvo i sad oni su se tamo snašli, skupili su nešto para. I sad, s naše strane, ljudske, bilo bi normalno da skupili pare, pa evo ljudi, kupite tamo nešto, malo popravite hram, daj, napravite nešto, snađite se, evo vam za hranu ili za nešto, za te neke naše potrebe, ali oni se ne pouzdaju u to što bi oni sad mogli sagraditi hram, oni se ne pouzdaju u to što bi oni mogli, možda taj novac, to su ipak Židovi, oni bi se dobro snašli sa novcem, oni bi ga mogli lako umnožiti, ali se oni, zanimljivo, oni se ne pouzdaju u to, nego kaže, skupili su sve što su imali i šta govore? Kupite žrtve paljenice i tamjan. Tamjan će se zapalit i izgorit. Žrtve paljenice. Paljenice su zato što se zapale. Evo vam novac, pa vi zapalite. Drugim riječima je tamjan i paljenice će se zapalit. Evo vam novac, vi ga sad zapalite. Čin vjere. Sad kad idemo dalje, još jedan zanimljiv dio. Kaže, i molite za život Nabukodonozora, kralja Babilonskog, koji ih je odveo u robstvo, i za život sina njegova Baltazara, da im dani na zemlji budu kao dani neba. E sad, ovo treba još veća vjera, da onoga koji je pokorija tvoj narod, koji je srušio hram, koji je pohara cijeli Jeruzalem, prorok poziva još da se mole za njega. Drugi čin vjere koji je tražen od naroda izraelskog. I vidite sad što se dogodilo. Znači, imamo je dalje. Kasnije kaže opet, priginte šiju i služite kralju Babilonskom, da ostanete u zemlji koju sam dao ocima vašim. Ne poslušate li nalog Gospodnji da služite kralju Babilonskom? Učinit ću da iz gradova judejskih i iz trgova jeruzalemskih nestane pjesme radosti i pjesme veselja, pjesme zaručnika i pjesme zaručnice i sva će zemlja postati pustoš bez stanovnika. To je bila Božja zapovjed, a vidite što se dogodilo.
kako kaže prorok, ali mi nismo poslušali glasa tvoga da služimo kralju Babilonskom. Oni nisu poslušali. To je taj dio. Mi smo pročitali, mi smo čuli, nama je rečeno, ali mi nismo poslušali. I onda se šta dogodilo? Ti si izvršio prijetnje koje si navijestio po prorocima. To je vjera. Lako je povjerat kad ti kaže neko, a ti si poseban. A dobro, mislim, ono, to je primamljivo za povjerovati, jel tako? A sad zamislite da vam kaže, ej, ovaj ti pokori narod, i onda ti dođe ovaj prorok i kaže, ej, sad molite za njega šta vas je pokorija. E, tu je potrebna vjera. To je taj čin vjere na koji smo mi pozvani. To su te situacije u životu kad se nama čine glupe. Mislim, to nema smisla, ali Bog govori, vaši putevi nisu moji putevi. Moji su putevi iznad vaših puteva. I evo, još jedan primjer kroz Abrahama, praoca vjere, ćemo razmotriti kako vjera raste. Vjera raste. Postoji ta postepenost, postupnost Božje objave i svega što Bog radi. I evo sad ćemo kroz Abrahamov život pogledat kako je Bog radio sa Abrahamom. Prva stvar, kad se spominje Abraham, imamo Abrahamov poziv, naravno. Jahve jače Abramu, idi iz zemlje svoje, iz zavičaja i doma očinskog, u krajeve koje ću ti pokazati. Velik ću narod od tebe učiniti, blagoslovit ću te, ime ću ti uzveličati i sam ćeš biti blagoslov. Blagoslivljat ću one koji te blagoslivljali budu, koji te budu kleli, njih ću proklinjati, sva plemena na zemlji tobom će se blagoslivljati. Abram se zaputi kako mu je Jahve rekao. Sad gledajte ovo. Prvi dio, to je ovaj kad nas Bog zove i kad nas Bog na jedan način podiže, kad utvrđuje taj naš identitet, znači objavljuje nam tu istinu da smo mi ljubljena djeca Božja, i to je taj prvi dio koji je lako prihvatiti. Jer vidite šta spominje. Velik ću narod od tebe učiniti. Pa nije loše. Blagoslovit ću te, a još bolje. Ime ću ti uzveličati, ekstra. I sam ćeš biti blagoslov. Ha, jel može još? Blagoslivljat će one koji te blagoslivljali budu. A koji te budu kleli, njih ću proklinjati. Ha, mislim, ovo je super. I normalno, ali to je taj prvi. To je taj prvi stupanj gdje ovdje Abrahamu sve paše. Osim jedne stvari. A to je da ga Bog šalje u nepoznato. Sada je tu jedan problem, što Abraham mora ostaviti sve ono što je poznavao i mora se na jedan način, potrebna je vjera, da povjeruje da će Bog dat sve što mu je potrebno. Traži se taj čin vjere, ali u ovom slučaju, kad pročitaš sve ove blagoslove, jasno je da je Abraham pristao. Ali nakon toga, normalno, idući put, kad Bog bude išao podići Abrahama na jednu novu stepenicu vjere i povjerenja, je malo teže. Abraham ima 99 godina i nema djece. Znači imamo problem neplodnosti u obitelji. Sad je problem, Abraham je već star. I njegova žena je stara. I svaki dan, sad zamislite, ono, iz dana u dan, iz dana u dan, iz dana u dan, ta vjera treba rast da bi on mogao prihvatiti da će to stvarno biti kako je Bog rekao. Mogli bi reći druga kušnja Abrahamova. Ali dobro, opet Bog obećaje dijete. Znači, opet nešto što je u biti za taj drugi stupanj te Abrahamove vjere bilo potrebno da on napreduje. I tek na kraju,
dolazi ta zadnja kušnja. Poslije tih događaja, Bog stavi Abrahama na kušnju. Zovnu ga Abrahame. On odgovori, evo me, Bog nastavi. Uzmi svoga sina, jedinca svog Izaka koga ljubiš i pođi u krajinu Moriju, pa ga ondje prinesi kao žrtvu paljenicu na brdu koju ću ti pokazati. Treća kušnja. Evo, ova je nezgodna. Evo, ja vjerujem da je ovo bila prva kušnja, da Abraham ne bi bio pravi otac vjere. Znači, potrebna je ta postupnost u našem hodu, u našem procesu obraćenja. Potrebna je postupnost. Ne možemo skakat. Ne možemo odmah doći na taj veći level. Potrebno je, jer da je ovo bilo prvo, šta bi se dogodilo? Abraham bi se slomio. On nije bio spreman za ovu kušnju. Ali je kroz, malo pomalo, kroz svoj život, Bog ga je osposobio. Kako ga je Bog osposobio? Pa zato što ga Bog poznaje, Bog ga je stvorio. Bog poznaje svakog od nas. I sigurna je stvar da svaku situaciju koju vam Bog stavlja u život, da je ta situacija u vašoj mjeri. Znači, Bog ne daje kušnju preko mjere. I potrebno je samo surađivati s Bogom. Te situacije su unaprijed pripremljene za nas. Milost je ponuđena i nama je potrebno samo da mi prihvatimo i da prihvatimo tu Božju milost. I onda to nadvladamo i onda raste pouzdanje od Boga. To je taj put vjere. I što Boga više upoznaješ, više spoznaješ o Bogu. Ne da način se mu bliži, ali upoznaješ te situacije i onda taj svoj život počneš pronicat na neki način ono kao, a vidi ovo stvarno, pa ovo sam čitao, ovo je nešto slično, vidi. I onda tebi raste vjera. Pa vidi, onda prepoznaješ Boga u situacijama u svom životu, ali što je još zanimljivije, počneš prepoznavati Boga u svakodnevnom životu. U nekim situacijama koje nam nisu baš drage, prepoznamo Boga. A u onima koje su nam drage, to je puno lakše. Tako da evo, znači, za svakog od nas je već pripravljeno. I za svakog od nas je Bog pripremio milost koja je potrebna. Evo kao sažetak svega ovoga. Znači, ovo su neke temeljne stvari ovoga što je izrečeno. A to je ono što bi stvarno trebali znati, da se vjera ne temelji na osjećajima. Vjera se ne temelji na osjećajima. Ona je rezultat spoznaje i voljnog čina. Znači, čuti, pročitati riječ, Bog će dati milost da je spoznamo i onda u vjeri, znači sad je ta naša suradnja je u biti naša vjera. Mi povjerujemo Bogu i imamo taj voljni čin. Naš cilj je treći stupanj vjere, a to je vjerovati u Boga u smislu potpunog pouzdavanja u njega. I još tri koraka, znači upoznaše, proučavamo, želimo, tražimo, slušamo, čitamo. Nakon toga molimo milost od Boga, evo da spoznamo, da nam On razjasni po Duhu Svetom šta je to. I onda je treća stvar, onda smo sposobni povjerovati. I dakle, zaključak svega je da je vjera naš odgovor Bogu. Pa evo, sa tim ćemo završiti.